I'll say, "Boy, oh, Samo tebi pripada Sam Hvala nisu si Marija, dragi slušatelji i slušateljice i dobrodošli u drugu emisiju fidesper per muzika. Ja sam Katarina Perić, prošli put sa nam je gostovala Vanessa Mioć, a večeras je s nama također mladi glazbenik koji se od malih nogu bavi glazbom, od klasike do popa koji kroz svoje pjevanje dopire do srca mladih. Dominik Lučić, dobrodošao. Bolje vas Hvala, Marija. Pa evo za početak, kod mat, tko je Dominik Lučić? Tko je Dominik Lučić? To sam ja. <laughs> uh, moglo bi se reći da je Dominik Klučić, uh, mladi glazbenik koji je, kako si spomenula, ne nedavno privukao pažnju javnosti svojim obradama domaćih, svjetovnih i duhovnih pjesama. Uh, ono što je specifično kod Dominika je da je imao priliku proći cijeli proces glazbenog stvaranja, znači od samo komponiranja, aranžiranja, produkcije i tako dalje, tako da e, iza svih mojih uradaka stojim u 100% zalaganju ja i to sam eto imam zahvalu da mogu i privilegiju da mogu tako stvarati jer sam kroz godine kako sam napredovao, kako se spomenula od klasike do popa stekao razna znanja od raznih drugih umjetnika, producenata, aranžera gdje danas mogu stvarati te predivne pjesme koje i mene smiruju meni daju mir a i drugim ljudima daju mir i još jedna stvar ljudi me često pitaju a, gdje si se školovao i tako dalje a, ja sam rođen u švicarskoj uh -huh. i tamo su me roditelji upisali u glazbenu školu i nije me glazbena škola htjela primiti jer sam imao premale prste i morao sam pričekati sad ne sjećam se točno koliko dugo ali mislim da je bila godinu dvije trebao sam pričekati i, i tu sam godinu ispunio tako da sam svirao furulicu mm -hmm. i to je jedna eto specifičnost i tamo sam se sa školovao kod jedne poljakinje ona me uh, motivirala i, i na neki način uh, nije odustala od mene jer sam imao poteškoća na početku i sa čitanjem nota i tako dalje mm -hmm. uh, nije mi je išlo. Ali ustrajnost se na kraju pokazala uh, uh, isplativom jer sam nakon dvije godine školovanje osvojio prvo mjesto na državnom natjecanju u Švicarskoj. I tu je nekako krenula moje, moja karijera, ajmo uh -huh. tako reći. Uh, sa 12 godina mislim da sam osvojio prvo mjesto. Da uh -huh. sam bio i mlađi, sad točno ne znam. Ali u svakom slučaju tu kreće moje zanimanje za klasiku. I razvija se onda sve do 15. godine kad smo se doselili u Hrvatsku i po, tu sam upoznao razne druge glazbenike, posebno u duhovnoj glazbi, ali tu se dešavala i paralelni neki svijet, svjetovne glazbe, suradnje sa Anom Rucner i tako dalje. Vjerujem da ćemo kroz intervju imati prilike mm -hmm, još naravno. pričati o tome. Bili onda rekao da ti je e, sviranje frulice tvoj prvi susret s glazbom ili to potječe još od prije? Pa nije. Frulica je bila, eto, nažalost neizbježna. Mislim, nažalost, <laughs> e, volio sam seirati frulicu, ali moj prvi instrument je bio klavir. I moji roditelji su mi poklonili klavir kad mi se rodio neko od mojih braće i sestara. Mm -hmm. Sad ne znam točno da li je sestra ili brat Nikola, ali u svakom slučaju od ranih nogu sam ja počeo tipkati i ono što je bilo kod uh, s čim su se moji roditelji hvalili Dominik sluša radio i onda odsvira na klavijaturama znači tako sam moj prvi učitelj je bio radio mm -hmm. i slušao sam radio i skidao pjesme s jednim prstom na klavijaturama i te klavijature dan danas imam i ne mislim da moji roditelji su tu već vidjeli da, da ću se ja baviti glazbom mm. iako znači, su ti bili podrška pa da re, <laughs> recimo da iako evo, evo htio sam reći uh, vidjeli su ali moja mama je htjela da se bavim više nekom drugom uh, znanošću Aha. kao što je matematika informatika i tako dalje na kraju sam ja to i upisao a moj tata me stvarno podupirao što se tiče glazbe I za svakog mladog glazbenika stoji barem jedan roditelj koji se trudi uh, Oko, oko, tog djeteta jer treba voziti na natjecanja, treba voziti na glazbenu, na glazbenu i tako dalje. Tako da moj tata je stvarno tu bio velika podrška, eto ja hvala mu na tome. I govorim sad o svom tati jer doma se kod nas sluša isključivo radio Marija. Znači 90% <laughs> Doma, ja više ne živim doma jer živim sa svojom ženom u, u Dubravi, ali moji su u Brckovljanima i, i dan i noć je radio Marija upaljena u kuhinji, tako da moja mama će to i da ju ne kažem sigurno čuti, a ona će to spomenuti. <laughs> da, najbolje tati. ne reći, pa ćemo najbolje vidjeti. Najbolje ja ne, ne reći. <laughs> e, je li od početka bila uh, povezanost i glazbije vjere? Jesi odmah krenuo s nekim možda i duhovnim pjesama, osim što si slušao na radiju neke druge pjesme? Pa je, duhovno, općenito duhovnost je bila uvijek dio naše obitelji, tako da na svakom obiteljskom događanju bi bilo, e Dominik ajde dođi, idemo sada rijeke žive vode mm -hmm. i onda... Nikom, nikome nije naučio akorde. Jer ja sam, kako sam išao u klasičnu školu, Švicarska ima malo drugačiji princip nego ovdje. Nauči se na, na toj razini harmonija da bi sad ja znao šta je akord, da, da, da. već je moje osobno zanimanje za akordima Ovaj, onda pobudilo uh, da ja naučim uh, svirati akorde i tako onda pratiti te pjesme i razvio sam sam, uh, nigdje nisam zapravo ni vidio jer nije tad još bio YouTube tako aktivan i tako dalje, nego sam sam eksperimentirao i shvatio a najbolje kad stisnem oktavu u ljevoj ruci, najbolje kad akord držim u desnoj, <laughs> imam vodeću melodiju i tako dalje. I tako da sam ja, osim uh, na obiteljskim okupljanjima, duhovnu glazbu uh, svirao i u crkvi, gdje sam bio i član, i voditelj u raznim zborovima. I tako da mogu reći da duhovna glazba me poprilično formirala u glazbenika mm -hmm. kakvog danas jesam. To je baš lijepo začuti. <laughs> yeah, yeah. A jesi možda bio u nekom bendu? Ili si imao možda neki bend? Pa Primjer. eto, u Švicarskoj sam... Uh, više svirao klasiku i jazz, imao sam, svirao sam u big bendovima i tako mm -hmm. dalje. Često sam bio najmlađi u, u tim sastavima, znači bili su ljudi stariji od osamnaest, a ja sam imao onak deset godina, jedanest mm -hmm. i to mi je bio uvijek izazov. A tek kad smo se doselili u Hrvatsku, sam upoznao preko obiteljskih prijatelja, znači preko prijatelja mojih roditelja, sam upoznao Višeslava, Đuru, Ravenščaka uh -huh. uh, I tako nekako sam upao u Slirik 33 Oni su bili neki rockeri i metalci <laughs> Koji nisu imali potrebe za klavijaturistom uh -huh. Ali su me htjeli uključiti I falio im je basist Tako da ja sam svirao bas gitaru Na klavijaturama u Slirik 33 <laughs> <laughs> I nisu oni u to vrijeme uh, Opet u tom sastavu sam isto bio najmlađi Nisu znali toliko akorada, znali su par da uh, harmonija im nije bila jača strana mm -hmm. nije, to nije ono što je mene privuklo tu već baš duhovnost i prvi susret moj sa meditativnom molitvom do tad nisam imao prilike nigdje doživjeti to da se mladi okupe i da imaju sat vremena molitvu prije probe i to je meni posebno bilo u sliriku, tako da sam imao jedan dug put sa slirikom Uh, imali smo stvarno neke lijepe uspjehe eto osvojili smo i prvo mjesto na uskrs festu mm -hmm. sa pjesmom pobjeda mm -hmm. jel tako da bile su tu razne druge pjesme ja sam sretan i tako dalje bila je to borba nismo se u svemu slagali ali ono u čemu smo se sigurno slagali je da glazbom treba slaviti gospodina i eto to svi dan danas radimo mm -hmm. je možda postojala u, u tvom životu neka prekretnica u smislu u glazbenom svijetu? jel se ono nešto dogodilo uh, da se sad shvatio da da je to baš tvoj poziv? Nešto to ti je sigurno osiguralo taj tvoj daljnji put, kao gdje, gdje si danas? Na. Pa mislim da moj rast uh, da li to bio vlastitom zaslugom, vježbanjem i tako dalje ili guranjem drugih ljuda, ljudi i prilika koje sam dobio je bio kontinuiran. Znači moj rast nije stao od. Ja kad sam dobio klavijature kao, kao klinac, počeo sam svirati i. Znam da sam skido i španjolske lambambe i tako dalje, svašta sam nešto svirao na tim klavijaturama i ritmovi su tu bili, svašta nešto. Onda sam upis u glazbenu školu i državna natjecanja, stvarno ni na jednom natjecanju nisam osvojio mjesto ispod trećeg. Mm -hmm. Tako da stvarno je tu uvijek bila neka gradacija i onda ta prilika... Uh, suradnje u duhovnoj glazbi sa profesionalnim duhovnim izmođačima kao što je Alan Hržica uh -huh. uh, gdje recimo tu sam dobio prvu ozbiljnu priliku na profesionalnoj razini uh, svirati svirali smo u Dubrovniku, na Sradunu i tako dalje, turneje smo radili po cijeloj Hrvatskoj pa i Bosni i Hercegovini uh -huh. uh, onda dalje uh, dobio sam priliku uh, uh, svirati sa Anom Rucner na uh, Pozdrav Ljetu u Dubrovniku Dubrovnik. isto, taj Dubrovnik stalno na srđu, na srđu tako mm -hmm. je. E, I nakon toga e, onda dolazi e, dolaze moj dio gdje ja rastem kao aranžer i producent i dobivam priliku skladati pjesme za neke izvođače kao što je Stjepan Lah. Dino Petrić, uh, Marko Kutlić i tako dalje. ima tu još ima nekoliko imena, bila bi to duga lista, ali mm -hmm. kroz sve to sam ja napredovao i stek, uh, stekao razne vještine koje su me doveli do dan danas. Tako da reći, kao da se dogodila neka prekretnica bi bilo understatement, mm -hmm. uh, zapravo bi bilo uh, najbolje reći da me Bog pratio dolazilo i, je sve i, gura. Svoje i sve vijeme. Sve je mm -hmm. dolazilo i ljudi često prije prije su mi govorili oj, baš imaš sreće ovo ono ja sam uvijek govorio sreća je uvijek oko nas samo je trebamo pri, primijetiti i mislim da sam ja moji roditelji su me naučili da očito primijetim tu sreću i te prilike i svaku priliku sam zgrabio i u svakoj prilici sam uživao i eto danas sam tu di sam sa svim tim vještinama koje me bog podario bog, hvala, je, bog, hvala. Spomenuo si sada zapravo da si u i nekoliko i nekoliko i, duhovnih i uh, svjetovnih pjesama, Dino Petrić, Marko Kutić i tako dalje. I snimio si, uh, zapravo imaš najslušaniji kanal na, na YouTube-u, Dominik Lučić, i Možda poznati nekima uh, hashtag kaverom po Hrvatskoj. Mm, tu si tako. snimio isus dosta uh, glazbenika uh, kavere i sam uh, bili zvoje neki možda najdraži ili neki koji je baš možda odjeknuo? Pa što se, znači ako ćemo gledat, mogu se nadovezati na prošlo pitanje, znači mm -hmm. kao prekretnica, ako ćemo gledat o dosegu koliko sam ljudi ili koliko smo ljudi jer se radi o u du, duetu kojeg ću spomenuti, uh, dosegnuli. Mislim da je tu svakako lijepo zaistaknut suradnja sa žažom i dubine. Mm -hmm. uh, iako, Uh, možda informacija koja ljudima nije toliko poznata jako velike rič i doseg znači najviše je ta pjesma dosegla ljude mislim da je uh, pjesma od olivera dragojevića uh, koju sam snimio nakon što je preminula uh, ana marija uh, vjerujem u anđele uh -huh. uh, i to sam snimio amaterski sa mobitelom i ona je dosegnula Uh, ljude i u Italiji, znam da su mi se mnogi ljudi javljali Toliko se proširilo to po cijeloj Hrvatskoj, nije se više moglo gdje širiti pa je išlo u Italiju. Je yeah, i stvarno fascinantna je ta pjesma bila. I sve to je dodatno došlo, me motiviralo da nastavim raditi. I onda ta sama suradnja sa žažom, gdje smo rekli našta, bilo bi šteta ovu pjesmu snimiti samo s mobitelom, ajmo mi to snimiti. Uh, Profesionalno idemo mm -hmm. napraviti spot neki jednostavan iza toga. Bili smo dosta ograničeni. Da korona. korona, da. I tu moram spomenuti o Katarinu jer nije se smjelo baš ovaj ići kod on nije nije frizeri, nisu radili a moja kosa je bila užasna i onda je jedna mogu potvrditi. užasna jedna, jedna prijateljica od Katarine obiteljska jedna prijateljica učinila mi tu uslugu i ošišala me kod njih doma znači kod Katarine Perić doma tako da je tu je jedna povezanost i nakon toga sam onda išao na to snimanje snimili smo pjesmu zapravo je zbog kose bilo sve zbog kose <laughs> Yeah, yeah. Uh, I u samoboru smo snimili tu pjesmu mm. da. I eto to bi volio istaknuti Jer ta pjesma to broji skoro dva miliona pregleda na, na YouTube Iako smo mi objavili to na raznim drugim kanalima Tako da ako se to sve zbroji To je i puno više I nakon toga sam ja zapravo odlučio na šta Želim se baviti profesionalnije sa duhovnom glazbom mm -hmm. Jer sam se bavio do tad isključivo profesionalno samo odnosno ajmo reći profesionalno kada govorim profesionalno onda govorimo uh, živio sam od toga moja obitelj se uh, i dan danas uh, živi i prehranjuje od toga što ja Bavim se glazbom, uglavnom je to svjetovna glazba, mm -hmm. tako da ako želite čuti Dominika Lučića negdje, ovaj, najbrže ćete ga čuti ako se budete udavali, vječavali jer Dominik uglavnom pjeva na vjenčanjima Vjenčajem. i na svadbama. Eto, sve odmah u kompletu. <laughs> Prije nego što čujemo malo više spoj duhovne i svjetovne glazbe, sada će nam Dominik izvesti jedan od svojih kavera koji je snimio sa Markom Kutlićem, pjesmu Kao košuta, ovaj put u solo, ali evo, Dominik, izvoli. Hvala.

Tebe ja. Hvala ti Dominik na ovoj izvedbi. E, ovako spomenuli smo pjevaš i svjetovnu glazbu. E, neki kažu da su to 12 spojiva svijeta. Koji je tvoj odgovor na to? Smatraš li da je to neki, ajmo reći, problem kao ne može jedno i drugo? Pa evo neko tvoje mišljenje o tome. Pa nikako ne smatram da su to 12 spojiva svijeta često volim spomenuti Davida i Golijata. Uh -huh. Jer kako je David pobjedio Golijata? On ga je omamio pračkom. <laughs> Moglo bi se reći da je to duhovna glazba. Uh -huh. Ali on ga je pobjedio njegovim mačem. Uh -huh. Tako da bi mogli reći da je mač Golijata... Uh, glazba je uvijek Boži dar, ali mač Golijata to je ta nepopularna, recimo, svjetovna glazba. Ali oni su baš tako kako je i David dokazao, spojivi. Jel? Znači, duhovno i svjetovno je često spojivo zato što uh, glazba sama po sebi je uvijek duhovna. Onaj mm -hmm. koji izvodi glazbu, jel, moram tu spomenuti narodna glazba, na primjer. Narodna glazba je jako širok pojam. ima Tu se svašta stavlja pod narodna glazba. Ali zapravo narodna glazba je glazba za narod. Mm -hmm. To je definicija. Ljudi koji pod narodnu glazbu stavljaju nešto što nije za narod, ne mogu nazivati to narodnom glazbom, iako se svašta voli stavljati pod tu narodnu glazbu. Tako da, isto tako bih spomenuo bilo koju svjetovnu glazbu i najbolji primjer, često volim reći, uh, duhovna glazba s kojom sam najviše ponosan je uh, moja obrada pjesme Duša za nju od Olivera Dragojevića. Koja je bila posvećena. <laughs> Koja je bila posvećena moje ženi. Zato što je to svjedočanstvo mog života. Mm -hmm. Duša za nju to je svjedočanstvo mog života, moje obitelji, mog braka, mojih tvoje prekrasne djece. Mm -hmm. I to je moja duhovna glazba. Sad da ja, e, e, ja pjevam samo, jel naravno duhovna glazba ima prekrasnih skladbi, ali da pjevam neke, e, da govorim da iskrenije mogu otpjevati neku duhovnu glazbu od ove spomenute svjetovne, to bi bila laž, ne, ne, nije mm -hmm. istina. Tako da e, ako duhom izvodimo glazbu, onda je svaka glazba duhovna glazba glazba koja je iskrena je duhovna glazba jer možemo biti iskreni samo mm -hmm. a, duhom, dušom koju nam je Bog podario. Evo, mogu samo reći da se slažem pa s <laughs> tobom. Spomenuli smo već, to je spomenuo si već neke suradnje s glazbenicima, izvrstan sti pjevač, izvrstan sti pijanist završio si eh, osnovnu i srednju glazbenu školu eh, za klavir. <laughs> ovaj, jel možeš možda izvojiti neke najdraže suradnje ili neke na kojima si stekao neka nova iskustva? Pa, istaknut ću tu možda Anu Rucner i turneju u Kini, mm -hmm. u Šanghaju. Imao sam priliku uh, sa Anom Rucner uh, nekoliko turneja proći u Kini, gdje sam, osim eto što sam naučio boraviti u drugoj državi, mislim da smo znali biti po dva, tri tjedna u Šanghaju, sad točno ne znam, ali mislim da je tako negdje bilo, tako da sam se morao priviknuti na drugu kulturu, komunicirati s drugim ljudima, ali najveći izazov mi je tu bilo za jednu uh, čelistkinju napisati uh, aranžmane, jer sam na toj turneji bio kao uh, producent, kao recimo uh, glazbeni direktor turneje, jer sam te aranžmane i napisao uh, i raspisao, Uh, I vodio onda same te probe gdje smo radili razne promjene, primjene i tu sam stekao dosta iskustva. Ali možda još, još bolje spomenuti je taj autorski rad, gdje sam pisanje skladbe za Stjepana Laha, gdje su sve pjesme bile na u top 10 najbolje domaće glazbe uh, za Marka Kutlića i za razne druge izvođače još uh, samostalno naišao na problem i onda naučio ga riješiti i tako stvarno stekao uh, producentske vještine koje mi danas jako jako puno koriste vjerojatno ovih kavera ne bi bilo ne bi bilo da nije uh, uh, da, ni, da se nisu dogodile te suradnje sa uh, stjepanom lahom markom kutlićem žažom i tako dalje ne bi došlo do tih kavera jer u koroni su nastali ti kaveri a ja da nisam imao vještine nije se tad moglo ići u studio i eto, Bogu hvala da sam te vještine stekao ranije i onda to vrijeme ispunio sa stvaranjem kavera. I tu je svakako lijepo još ispomenuti grupu Emanuel, s kojima sam surađivao na raznim koncertima, ali možda istaknut tu je progle srcem u Areni Zagreb. htjela to pitati. Da, to je bilo stvarno posebno iskustvo. Uh, bio sam na, na obje bine tad su bile dvije bine, na mala mm -hmm. bina i čak ova mala bina gdje sam bio bliže ljudima je bila posredna, jer su ljudi bili oko te male bine i gdje, sam, gdje sam svirao klavir uh, taj cijel, to cijelo iskustvo ono je bilo ono van Van, van, van svjetski znači mm -hmm. stvarno ono ko da je Bog bio, baš i anđeli bili prisutni tu u tom trenutku, tako da sve sigurno jesam je do smo danas Spomenuo si i svoju ženu Nikolinu I svoje predivno malo, malo, malo dva stvorenja je. I onu i Saru, jel tako? Tako je Pa eto, obiteljski si čovjek I s predivnom obitelji Je li teško uskladiti Posao glazbenika? To jest, putuješ dosta I imaš i svirke Kako, kako to? Je li izazovno? Pa zna biti izazovno Možda više za moju ženu nego za mene, ali koliko god je izazovno toliko je i blagoslov jer recimo ja radim uglavnom na večer, moje su svirke uglavnom poslije 9 sati, mm -hmm. a moja djeca idu spavati u 8, <laughs> tako da i ona jedno vrijeme nije zna uopće da tata radi, da se ičim bavi i ona je mislio da je tata samo doma mm -hmm. cijele dane jer je tako stvarno i bilo u početcima gdje sam ja bio cijeli dan doma i ona bi išao spavat i ja bi otišao na svirke. Kad bi bile neke svirke izvan Zagreba, onda sam nerijetko znao povesti i obite sa sobom. Evo, baš nedavno išli smo u... Cijelu smo turneju radili sa Dinom Petrićem po Dalmaciji, e, Novalja, Split, Hvar, Dubrovnik i ja sam na sve te destinacije poveo svoju obitelj i onda smo bili u Novalji dva dana, Onda smo bili u, na Hvaru dva dana gdje smo nastupali, mm -hmm. gdje je ona imao priliku vidjeti tatu mm -hmm. na velikoj bini, malo je kasnije išao spavati taj dan. <laughs> onda u Dubrovniku gdje smo svirali uh, jednu svadbu. Tako da uspijemo uskladiti obitelj i, uh, i glazbu, ali u svakom poslu gdje nema radnog vremena, a to je glazba... Mm -hmm. Uvijek tu postoji ovaj raznih problematika. Evo na primjer, danas sam tu uh, kod vas na intervju, uh, znači nisam doma. Iako sad dok mi tu pričamo, ja mislim da i ona čak i spava, uh, to je njegovo vrijeme za spavanje. Ali uh, trudimo se žena i ja uskladiti uvijek. Uh, mi imamo tu privilegiju da sa Dinom Petrićem ne odrađujemo puno proba. Jer imamo jako puno nastupa, uhodani, ste uhodani već. smo mm -hmm. i stvarno puno, puno radimo. Uh, imamo oko 200 nastupa godišnje, uh, tako da čisto da za slušatelje stavim to u neku perspektivu. Uh, uspješni bendovi imaju 30 do 50 nastupa godišnje, jako uspješni bendovi. Uh, neki naravno ima tu iznimaka više, A, tako da ja uvijek kažem, mi steknemo u jednoj godini četiri puta više iskustva nego neki drugi glazbenici a sviramo zajedno nekih tri godine, tako da mm -hmm. moglo bi se reći da 12 godina imamo iskustva, iskustva zajedničkog sviranja, tako da stvarno smo uhodani, super ekipa i eto, to je u jednu ruku isto pomaže da ja uspijem uskladiti obiteljski život sa, sa glazbenim. Iako u zadnje vrijeme sam se počeo baviti marketingom, odnosno marketing je bio dio uh, glazbe, ali imam uh, marketing agenciju s ušenim mm -hmm. kolegom, gdje imamo razne uspješne klijente i sada moj dnevni ovaj, život preko dana počinje biti isto polako popunjen jer se bavim i marketingom paralelno pa je tu uvijek neka borba <laughs> obitelji i posla ali tu uspijemo važno je ta komunikacija žena i ja sjednemo komuniciramo vidimo šta ćemo kako ćemo to je to. i eto radimo prilagođujemo se kompromisi su uvijek tu <laughs> Super. Um jesi možda završio marketing ili uh, koji si fakt završio i jel ti žao što se nisi nastavio možda više baviti tim smjerom ili to kako si rekao sad dosta i povezano s glazbom uh, upisao sam fer sa ciljem da završim za programera ali sam odlutao u elektrotehniku <laughs> jer me robotika zainteresirala uh, sa robotikom nemam apsolutno nikakve veze više danas. Znači ja sam prvostupnik, sam inženjer automatike. Završio sam, moglo bi se reći, neki bi diskutirali tu, ali nema diskusije. Automatika je definitivno najteži smjer na feru. I završio sam eto bečelera i planirao dalje ići na diplomski i dok sam studirao elektrotehnika ima i dio akustike, elektroakustika i moglo bi se reći da taj dio je povezan s onim što čim danas radim, znači Kao produkcija, producent. tako mm -hmm. je. Uh, Iako sve je to jako na površini, ako čovjek ne radi doma, đabati fakultet, fakultet ti može dati neke smjernice, nije mi stoga uopće žao što se ne bavim tim smjerom. Uzeo sam najbolje i to sam ostavio. Uh, paralelno osim glazbom sam se bavio i dizajnom mm -hmm. i tako zapravo dolazimo do marketinga jer sam nakon faksa godinu dana bio zapušen u firmi five koja je sada ovaj, jedna druga engleska firma mislim da je preuzela vlasništvo mm -hmm. uh, i tu sam stekao marketing iskustva kao iz perspektive dizajnera gdje di sam imao priliku raditi neke reklame koji su se vrtili na Times Square u New Yorku mm -hmm. znači onak pred milijone ljudi i mm -hmm. od najboljih dizajnera sam učio i bio sam okružen uh, najuspješnijim osobama u području marketinga i uvijek je taj marketing ostao ovaj um, nekako dio neke moje strasti i odlučio sam prije nekih pola godine godinu malo aktivnije se baviti tim područjem tako da je to mm -hmm. tako je došlo do marketinga um, postoji li neki tvoj san ili si ga možda već ostvario ili imaš nešto što još želiš ostvariti ili je to više snova pa definitivno bi volio više obrada snimat mm -hmm. moja ideja i želja je bila da sam stvarno ustrajen u tome i svidio svidla mi se taj dio Influencinga a, Kroz duhovnu glazbu mm -hmm. Pogotovo kad se ljudi jave i kažu E ja sam ono razmišljao Da si oduzmem život a, Slušanje tvojih pjesama mi je dalo nadu Onda Osobe kad mi se jave Trebali smo se rastat Brak mi se raspadao Te pjesme su mi dale mir I eto brak je spašen I tako dalje ima puno tu primjera ljepih I onda čovjek ne može reći da mu to nije san da daje drugima mir i da kroz duhovnu glazbu može drugima davati nadu mm -hmm. i popraviti nešto e, eto to je Bog radi čuda na, na čarobne načine i definitivno bi volio više se baviti tim i eto drugim ljudima više dati priliku da i ja sam unesem mira i oni unese u miru svoje živote tako da mm -hmm. htio bi kombinirati duhovnu glazbu marketing mi je jako interesantan <laughs> To sa poslovne strane, to možda jedan drugi intervju. ovaj Jer je, glazba je, mi se autori često, odnosno mi se izvođači mučimo, pogotovo kad imamo ime i prezime, Dominik Lučić, Vanesa Mioć, ne možemo poslati na nastup nekog drugog. Ne možemo ići na bolovanje. Mm -hmm. Znači ti kad si bolestan, ne možeš ti poslati neku zamjenu. Ili reći, e, danas neću doći otpjevat vjenčanje. Glazbenik mora biti u formi, mora biti zdrav, mora biti tjelesno sposoban, Uh, tako da volio bih minimizirati malo ovaj taj rizik mm -hmm. zato je tu i marketing ono, marketing i duhovna glazba uh, čini mi se dobro ostvario sam uh, sve što sam prije sanjao da neću nikad dosegnut mm -hmm. sam dosegnuo ali sad nekako dalje ovaj, razmišljam da kupim nazad možda to vrijeme koje sad prodajem mm -hmm. i da to vrijeme više uložim u svoju djecu i da se više mm -hmm. bavim svojim djecom i, I zajedničko. to da zajedno rastemo u duhovnošću. jel ako, ako ne molimo zajedno, odnosno ako nemamo vremena za molitvu, e, onda nema, nema ni duhovnosti u obitelji. Tako da, eto, to je moj neki san. Ovaj, da bude još ovakvih intervjua, da imamo prilike pričati o novim kavarima koji će biti. Mm -hmm. I volio bi tu iskoristiti priliku da spomenem, dugo nisam obra, objavio obradu ali veliki jedan projekt se priprema žaža i ja smo se čuli neki dan mm -hmm. i to je evo, premijera to se još nigdje nije objavilo možda će me ona sada tu, ovaj kudit što sam to rekao nemojte nikom reći <laughs> zadržite za sebe e, snimamo, pripremamo božićni album mm -hmm. a, za ovu zimu to iziskuje puno vremena i financijske iz i financijske strane i naravno vremena Uh, pa svaka podrška uh, slušatelja, fanova i tako dalje je dobro došla. Ideja i sugestija naravno isto. Uvijek kažem kad god dođem na radio da tražimo veze, načelnika i gradonačelnika jer često a, se mučimo malo s tim a, dozvolama mm -hmm. gdje se može snimat jer volimo dići dron, volimo pokazati lijepu našu, volimo pokazati prirodu oko nas mm -hmm. i mislim da je to najbolji ambijent za duhovnu glazbu priroda koju je Bog stvorio to je mm -hmm. kao ono crkva koju je Bog stvorio mm -hmm. priroda i tako da je to kogod ne, ne, nešto zna ima kontakt i može se javiti slobodno na Instagramu. Lucic Dominik. <laughs> da, Lucic Dominik official <laughs> negdje piše u, u tom nazivu. Slobodno nek se javi na Instagram. Uvijek volim sugestije, uvijek volim uh, pomoć. Tako da eto idemo svijet ispuniti sa popularnom novom, svježom duhovnom glazbom. Potrebno je to. Pa je. je. Potrebno je to je. i, et, super. Uh, evo imaš taj projekt, imate taj projekt sada uskoro, jel možda uh, mladi, stari, djeca, te mogu negdje slušati sada uskoro ili, ili u idućoj godini neki tvoj ili solo koncert ili u nekoj siradnji ili gdje si gost? Da, pa kako sam ja profesionalni glazbenik, stalno nastupam. A, duhovna glazba može možete doći, ako želite čuti između ostalog Dominika Lučića negdje u pozadini, je nedeljom uh -huh. u župi Svetog Mihajla. U 12 sati uh, vodim zbor koji animira misu. Uh, tako da tamo imate priliku čuti duhovnu glazbu. A preko cijelog tjedna sam stalno svugdje, negdje. To mi se slobodno javite pa ću vam reći jer se svaki tjedan mijenjaju termini. Uh, ali ako me želite što prije čuti, onda se što prije ovaj, ženite. Jer uh, volim pjevati na vjenčanjima Tu često nastupam iz grupom Infinitas, čije član Katarina Perić, ali i svadbe, same svadbe sviramo sa, sa raznim sastavima, to su Dino Petrić, Ivano Ljubić, Silvija Ivić i tako dalje. Razni drugi, tako da god ima želju čuti dobru glazbu, nek se javi, ja ću mu slobodno, obavezno ću mu poslati termine da, da dođe poslušati. Čuli ste svi, odmah se javljajte. <laughs> je, slobodno se javljajte. Pa evo za kraj i prije završne pjesme. Možeš li nam dati neki, neki savjet, to jest možeš li dati neku poruku mladim glazbenicama koji se žele baviti glazbom, duhovnom glazbom, možda su spriječeni ili možda imaju neku barijeru kod sebe, šta bi im preporučio tvoj savjet? Moj savjet je, kojeg dajem i samom sebi, je <laughs> a, konzistentnost. Znači, a, nema ni jedna osoba koja nije bila konzistentna i ustrajna da nije uspjela. I tu je točka. Mm -hmm. Tako da čovjek može, ljudi će se govoriti O meni treba hit, trebam doći u pravo raspoloženje Da pišem i tako dalje Čovjek treba samo se baviti stvarati I, i to vrijedi za bilo koje područje Što se više baviš ne, u nečim područjem, u, ne, u nekom području s nekom vještinom To ćeš biti bolji u tome I ljudi će vidjeti taj tvoj uh, dar Kojeg ti je Bog dao Koji je tvoj poziv na kraju krajeva Onaj, Ono u čemu si dobar i to će postati na kraju Tvoja strast znači razvija razvijaj vještine bavi se nečim i u kojem god smjeru kreneš a, tu, ćeš, tu ćeš garantiram biti, biti uspješan tako da to je poruka za mene posebno da pojačam možda malo intenzitet objavljivanja tih obrada Svi očekujemo. I eto, nadam se da će uspjeti uskladiti sve mm -hmm. uvijek se može uvijek se može treba uvesti red u sve to sa dvoje male djece je level malo teži, ali može se to. Evo dući ka versionom. Evo <laughs> ka <laughs> da. Je, yeah, yeah. Zašto ne? ne? Pokazuje interese za glazbu, svira klavir, bubnjeve, bas, gitaru. <laughs> tako da uskoro, uskoro bi moglo biti tako nešto. Hvala ti Dominik što si bio s nama večeras. Hvala i vama, dragi slušatelji i slušateljice, što ste slušali emisiju Fides per muzikam. Moje ime je Katarina Perić, a ovu emisiju je tehnički uredio Josip Dadić. Ci sto ser se ma...